Strojaremu u Križevcima proizvodimo uređaje i kompletne transportne sustave. Također proizvodimo strojeve za pljeskarenje, ljevaoničku opremu te dijelove za male hidroelektrane. Na tržištu smo prisutni više od 30 godina gdje smo prepoznati po našim rješenjima za transport bilo rasutog, bilo komadnog tereta. Po potrebi isporučujemo potpuno automatizirane linije s implementiranim robotskim ćelijama i drugim uređajima. Uz naša standardna rješenja iz područja mobilnih transportera možemo ponuditi transportere po narudžbi, odnosno prilagođene kupcu. Sa svojim rješenjima prisutni smo u različitim industrijama diljem Europe i svijeta. Tako naše proizvode možete pronaći u ljevaonicama, pogonima za recikliranje i obradu otpada, energanama na biomasu i alternativna goriva, poljoprivrednoj i prehrambenoj industriji, metalurgiji i rudarstvu, proizvodnji cementa, gipsa i vapna, lukama i terminalima, autoindustriji i tvornicama s velikom serijskom proizvodnjom. Ove godine Sjapro iz Mosta na Soči Slovenija postao je većinski vlasnik tvrtke Strojarem d.o.o. iz Križevaca. Znači sa tom akvizicijom, udruživanjem, Strojarem je postao član Sjapro grupe. Znači sada naša grupa zajedničke firme broje cirka 70 zaposlenih, mahom inženjera, tehničara, stručnih ljudi za montažu i tako dalje. Sjapro je kompanija specijalizirana za proizvodnju opreme za sačmarenje hidroelektrana te opreme za ljevaonice, dok je Strojarem sa druge strane specijaliziran u proizvodnji transportne tehnologije, transportnih sistema. Zato je sa tim udruživanjem smatram da smo dobili jednu sinergiju, sa jedne strane stručnost, inženjering, sa druge strane Sjapro je isto dobio tu dodatne proizvodne kapacitete, a Strojarem kao član grupe je dobio otvorena vrata svojih proizvoda prema svjetskom tržištu. Planovi za budućnost su prilično optimistični. Plan je da se naši proizvodi koji se tiču transportne tehnike počnu pojavljivati širom svijeta i da se zajedno kao grupa krenemo u bolju budućnost. Sjapro firma ove godine praznuje 30-godišnjicu postanka i ove godine smo u maju mjesecu preuzeli firmu Strojarem iz Križevca. U Strojaremu pridobivamo najmanje dvostruku proizvodnju nego što smo prije imali i tako ćemo to nadalje razvijati sa zajedničkom sinergijom. U proizvodnji imamo 40 kvalificiranih i osposobljenih radnika. Mladi smo kolektiv, potpomognut s nekoliko iskusnih radnika, što donosi kvalitetu našem proizvodu prepoznatljivo od naših kupaca. Strojarem je osnovan 1991. godine, 30 godina postojimo. Ove godine udružili smo se sa slovenskom firmom Sjapro, s kojom već duži niz godina i radimo. Tako da nam nisu oni novi, ali ih znamo se već dugo, tako da smo združili snage pa smo sad malo i veći i jači. I radimo na zapošljavanju novih kadrova, to jest mladih kadrova. Dajemo stipendije studentima, dajemo stipendije učenicima u srednjoj školi. Također imamo i praksu koju učenici obavljaju kod nas. Sa školom smo povezani, tako da od njih dobivamo informacije kada trebamo i ko treba doći na praksu. Mi ih prihvaćamo, imamo licencirane djelatnike koji mogu prihvatiti njih na praksu. Ovo je mobilan transporter za hrvatsko tržište.
Bio je u proizvodnji par mjeseci i sada je spreman za isporuku. Kapaciteti ovog transportera su 350 tona na sat. Kompletan know-how za projektiranje i proizvodnju ovog transportera proizlazi iz tvrtke Stroirem. Poseban zahtjev kupca bio je izraditi transporter s dodatnim projektor transporterom i mogućnošću preklapanja za transport i skladištenje. Naši inženjeri zajedno sa SIAPRO inženjerskim timom mogu pronaći kompleksna rješenja te odgovoriti na zahtjeve i potrebe kupaca iz različitih područja industrije. U Stroiremu trenutno imamo raspoloživih 2600 m2 zatvorenog i natkrivenog prostora. U planu je iduće godine dogradnja hale, odnosno izgradnja nove hale, kapaciteta 1600 m2, gdje bi ukupni trenutni kapacitet onda povećali na 4200 m2 zatvorenog i natkrivenog prostora. Konstantno težimo unapređenju i poboljšanju što opreme, što uredskih dijelova, što kapaciteta, znači za proizvodnju naših proizvoda, da ubrzamo proizvodnju, da olakšamo proizvodnju, da imamo što više standardnih dijelova, što u kombinaciji s dugogodišnjim iskustvom možemo našim kupcima ponuditi kvalitetnije proizvode, brže izbaciti van proizvode gotove. U proizvodnji trenutno imamo transportne trake kapaciteta od 6 metara duljine do 21 metar duljine, što za hrvatsko tržište, što za europsko tržište. Također u proizvodnji imamo i SIAPRO mašine za pjeskarenje, od čega su u proizvodnji trenutno 3 veće mašine.